Dragi igrači, cijenjeni gledatelji, želim vam dobru večer u ovoj današnjoj posebnoj emisiji. Posebna je zbog toga što, vjerujem kako dobro znate, igramo za jamčeni jackpot od 10.500.000 kuna. A posebna je zbog toga jer ulazimo u novi ritam odigravanja igre Joker koji ide 3 puta tjedno, Joker kolo srijedom, Joker kolo subotom i Joker kolo nedjeljom. Novi ritam odigravanja Jokera prate i duplo veći dobici. Fond iznosi 60%, a dobitnik dobitka prve vrste uz jackpot koji je već osvojio i koji neće biti manji od jamčenih 500.000 kuna može na Joker kolu osvojiti i Volkswagen Passat 1.9 TDI. To su odlični razlozi da budete s nama i večeras i sutra i nadalje, baš kao što je s nama i naše povjerenje. A mi krećemo naravno s neslužbenim izvješćem o uplati. Sve je spremno, možemo krenuti, želim vam puno sreće. Brojeve smo izvukli, pogledajmo i dobitnu kombinaciju. Slijedi nam kratki predah uz poruku Hrvatske lutrije. A u slučaju da ni sutra ne budemo imali dobitni listić, za srijedu vam jamčimo jackpot od 1.000.000 kuna. Naravno, dragi igrači, ne zaboravite sutra Loto 645 kada očekujemo jackpot od 1.400.000 kuna. Lijep pozdrav i puno sreće!